U Buzetu 3 godine rade na zamjeni komunalne infrastrukture, što uključuje i vodovodne cijevi, odvodnju, kanalizaciju i popločavanje. U Starom gradu trenutno imamo jedan problem na kanalizacijskom sustavu ovdje u, znači na Loparu, gdje smo evo morali privremeno regulirati promet na jedan drugačiji način. Što je stvorilo otežane uvjete u prometovanju ovim dijelom, no sve je to kratkog daha. Ja se nadam da u jednoj od narednih godina doći ćemo i do situacije da ćemo i ovaj dio potpuno zamijeniti, da će Stari grad dobiti potpuno modernu, kvalitetnu komunalnu infrastrukturu na kojoj možemo graditi njegove turističke potencijale.